ovogodišnjoj kazališnoj sezoni Šibensko kazalište iz mjeseca u mjesec nudi bogat i raznovrstan program. Nakon studenog kojeg je osim brojnih predstava obilježila i proslava 60 godina bogate glumačke karijere Mate Gulina, Noć kazališta, a kojeg će zaključiti tradicionalni humanitarni koncert za šibenske tenore, a i vi ste s nama iako vas nima, i posljednji blagdanski mjesec u godini bit će vrlo interesantan. Pa istin ćemo tempom nastaviti i u prosincu. Očekujemo dvije predstave u repertornoj sezoni. U goste nam dolazi Hrvatsko narodno kazalište iz Zadra sa njihovom hvaljenom predstavom Ostavljam te. Naravno, bit će tu još i ulaznice za neke zainteresirane, mimo onih naravno pretplatnika koji nam dolaze. I pred sam Božić 20. nam u goste dolaze kazalište Histrioni sa gastarbajterskim Božićem, jedna prigodna predstava, u biti jedna iznimno vesela komična predstava. Naravno, ulozi je naš dobro poznati komičar Joško Ševo, ali i Ankica Dobrić. Također, u kazalištu će tijekom prosinca držati se i dva tradicionalna koncerta, to je O zvijezdo mora, i naravno pred sam kraj prosinca imat ćemo onaj svečani koncert Šibenske narodne glazbe. Što je sa božićnim čarolijama? Pa jedan dio božićnih čarolija će se također odvijati u kazalištu, tako da već negdje od 15. u stvari od 10. prosinca pa nadalje, evo, imat ćemo možda svaki treći ili četvrti dan, upravo će se nešto događati u kazalištu, ali točan raspored upravo će reći organizatori. Dakle, bogat blagdanski mjesec. Tako je, evo, nadamo se da do samog Božića ćemo imati upravo naše gledatelje tu u kazalištu, sve zainteresirane, evo, i veselimo im se. U mjesecu prosincu zaista su najavili bogati i lijep program, pošto je blagdanski mjesec, hoćete možda otići u kazalište? Pa ako mi se nešto svidi, hoću. Idete ponekad evo u šibensko kazalište? Idem, ali samo kad su mi interesantne predstave. Jeli što odete li na koju predstavu? Naime, nisam davno bila. Dakle, u mjesecu studenom niste bili? Nisam. Hoćete možda u prosincu, evo, obećali su zaista bogat program? Možda budem s neke nišla, vidit ću. Imala bi želju, možda bude. Blagdanski je mjesec, bit će sigurno nešto zanimljivo. A valjda hoće. Recimo gastarbajterski Božić, evo. E, to će biti super. To mi se sviđa. Te volite li otići na predstavu? Evo, to je pitanje. Ne volim, nigde ne idem.